kampanju u Velikom Pršanu kod Garešnice skup je održao Šeki, predsjednički kandidat stranke Ukradi i bježi. Obećao je prisutnima da će u Ustav staviti da je biti lopov u stvari nacionalnost, a iz više niko neće smjeti hapsiti. Šeki je predstavio i svoje buduće ministre. Nikica zvani Al Capone, ministar za financije. Njegova sestra zvana Mršava, ministrica za krađe po trgovinama. Ivica zvan Banana, ministar za podvođenje i prostituciju. Igor zvan Lažem Čimzinem, ministar za lažne svjedoke. Želja zvan Zajebani, ministar za vojsku i policiju. Ministar pravde, jedini sudac u državi, bit će kum Damir. Šeki je također najavio preseljenje ureda predsjednika iz Zagreba u Garešničku kockarnicu. Kupovinu iste već dogovara ministar Al Capone, s obzirom da Šeki želi dobijati i kada gubi. Predstavljajući svoj program, Šeki je naglasio da je on jedini predsjednički kandidat koji želi nastaviti tradiciju prvog hrvatskog predsjednika, sa robije na Pantovčak, dok su njegovi protukandidati zatvor vidjeli samo na televiziji. Šeki obećava da će njegova vlada svim lopovima vratiti ono časno mjesto u društvu koje oni i zaslužuju. Najbitniji uvjet za ulazak u vladu biti će upravo vrijeme provedeno na robiji. Svi oni pošteni biti će upućeni u zatvore na preodgoj. Oni nepopravljivo pošteni biti će deportirani u Njemačku ili Irsku s obavezom da 50% tamo zarađenog novca uplaćuju na njegov račun. Upravo kada je Šeki pokušao okupljenima objasniti koje mjesto u vladi će dobiti njegova žena Danijela, dogodio se je incident. Iz pravca glavne ceste začuo se zvuk sirene. Neko od prisutnih povikao je: Policija! Koliko panike među okupljenima je izazvao povik policija, najbolje je svjedočio oblak prašine koji su podigli panično bježeći. Prolazak vozila hitne pomoći sa upaljenom sirenom pokazalo je da se radilo o lažnoj uzbuni. Nakon razilaska prašine ostalo je vidljivo da su na poprištu događaja ostali samo naš reporter i snimatelj. U obližnjem poljskom WC-u uočili su Šekija, Koje je pokušavajući se sakriti zaglavio u WC-u. Šeki je iz septičke jame izvučen uz pomoć vatrogasaca, koji su zbog nesnosnog smrada morali raditi pod maskama sa kisikom.